Koje su prednosti imane interferona za hepatitis C? Upotreba interferona je često jedina mogućnost liječenja za osobe s hepatitisom C i ako neće popraviti oštećenja koja su već učinjena na jetru, interferon ima potencijal potpuno eliminirati virus iz tijela. Oni koji ne pokazuju znakove virusa hepatitisa C nakon završetka liječenja smatraju se izliječenim od bolesti. Među negativnim aspektima korištenja interferona za hepatitis C su i njegova niska stopa uspjeha, dužina liječenja i relativno visoka stopa nuspojava. Hepatitis je medicinski definiran kao upala jetre. Ova oteklina može biti rezultat mnogih stvari, pa je općenito definirana njezinim uzrokom. Diagnoza hepatitisa C definira se kao oticanje jetre uzrokovano virusom hepatitisa C. Iako je pacijent zaražen hepatitisom C, on ili ona ne bi pokazali nikakve loše učinke virusa. Ako nema oštećenja jetre i razine virusa su niske, može biti malo koristi od terapije interferonom. Često, Pomno promatranje razine virusa u krvi može biti jedina medicinska intervencija koja je potrebna. Kada razina virusa hepatitisa C postane dovoljno visoka da ošteti jetru ili kada se već desi oštećenje jetre, pacijent se često liječi interferonom. Tretman interferonom nije bez problema, Ljudi koji koriste interferon za hepatitis C mogu postati depresivni zbog svoje relativno niske stopo uspješnosti. Samo će polovica svih pacijenata biti diagnosticirana kao izliječena. Taj je broj često manji u manjinskim skupinama. Utvrđivanje negativnosti niske stopo uspješnosti je visoka stopa nuspojava. Vrućica, zimica i bolovi u mišićima su česti tijekom liječenja. Mnoge osobe koje koriste interferon za hepatitis C prijavljuju simptome slične gripi u rasponu od umjerene do teške. Često se ti simptomi često ponavljaju tijekom cijelog liječenja. Korištenje interferona za hepatitis C obično zahtjeva 24-48 tjedana. Za to vrijeme, od pojedinaca se zahtjeva da primaju ć tjedne injekcije lijeka i pažljivo se prate. Određeni broj pacijenata ne završi liječenje zbog produljenog trajanja terapije i visoke učestalosti nuspojava. Bolesnici koji su završili terapiju bez uspjeha ili koji nisu mogli tolerirati upotrebu interferona za hepatitis C, često smatraju da su njihove mogućnosti liječenja ograničene. Uklanjanje konzumacije alkohola i lijekovi koji utječu na jetru mogu usporiti napredovanje oštećenja jetre. U najgorim slučajevima može biti potrebna transplantacija jetre. Postoje alternativni tretmani za hepatitis. Neki bolesnici s hepatitisom C hvalili su korijen sladića i mlijeko čička. Tvrdnje o djelotvornosti tih proizvoda u najboljem su slučaju često anegdotične od početka 2011 nije bilo medicinskih studija koje dokazuju učinkovitost bilo kojeg alternativnog ili biljnog lijeka u liječenju hepatitisa c